Koji je razlog vašeg prijavljivanja na kviz? Jeste li dosta sudjelovali već na sličnim kvizovima znanja? Svaki natjecatelj, vjerujem, koji se prijavio na bilo koji kviz, imao je dvije motivacije. Jedna je bila ispitivanje vlastitog znanja, druga, moramo biti iskreni, je sigurno bila i naučena prilika koja se pruža da se vaše znanje uoči. Do sada nisam nastupio na kvizovima znanja, ovo je prvi kviz. Vi ste i prvi kojima je pošlo za rukom, ajmo tako reći, u HRT-ovom kvizu, sve u sedam, znači do posljednog milijonskog pitanja došli ste bez jednog jokera. Pitali su ljudi već i pohvalili jedan takav nastup, a kao i nekako općino znanje, ja bih rekao da to je ipak isto jedna vrsta igre na sreću, znači, pa da kažem, 50% je znanje, 50% je sreća. Možda da je bio drugačiji nekakvi set pitanja, ne bi tako prošlo kao što je sada bilo. Stalo ste tijekom cijelog kviza ponavljali, možemo reći, svoju mantru. Došao sam bez ičega i mogu otići bez ičega. To pomoglo? To nije moja mantra, ja sam već jednom bio upratni na tome kvizu i tamo je jedan gospodin, drugi natjecatelj koji mi zbilja ne znam, on se time bio našalio, pa zašto se ljudi ukoče, kaže, možete samo zgrnuti veliku lovu, a kao vama HRT ne može uzeti ništa. I ja sam to tako prihvatio, to mi je ispalo onda jako simpatično i cijelo vrijeme o toj izjavi razmišljam, zašto se uslučavati. Znači, novac vam je taj virtualan, mi ga i tako nemate, kao što ja još recimo nemam taj milijun. Zašto ne uzeti maksimalno, zašto ne riskirati, jedinstvena je prilika i što je najgore da se vratim i tako s onaj posao koji sam se vratio, kojega volim, znači nije da bi bio propao, da je sad meni to zadnje pitanje recimo bilo netočno. Što vam je prolazilo kroz glavu? Kako ste se osjećali kad ste zaključali odgovor na posljednje pitanje? Jeste osjetili strah? Koncept kviza je takav da svaki put kažete zaključavam, sjećate da više povratka nema i da vam svaki put zaključava može biti sudbonosno, pogotovo ako ste ponekad pogledali možda na internetu neki natjecatelji diljem svijeta koji su na relativno laganim pitanjima ili pitanjima koji su znali prelako rekli to zaključavam i opali. Tako da i to zadnje pitanje, tih 20-ak i nešto minuta što je prošlo, ja sam zapravo najviše skupljao hrabrost samo da izgovorim to zaključavam. Eto, bilo je teško, ali tko mi je iskreno profitirao. Kako su vas vaši učenici dočekali u školi prvi dan, pošto ste postali novi milionaš? Budući da radim u nekoliko škole, još nisam sreo sve učenike koji bi mi ovoga pretpostavljam čestitali, ali učenici u gimnaziji i dalje nadam se kao u srednjoj školi su prekasno dočekali sve jedan razred. To mi je bilo bitno zapravo kada sam išao na nastup, razmišljao sam se i o tome kako će moji učenici sad mene gledati, da moram ostaviti nekako što bolje dojam, ne u smislu teštine, nego ja toj djeci predajem, ja im prenosim nekako znanje, u jednu ruku ih odgajam, znači moram i radi djece biti što bolje, tako da djeca su bila prekrasna, to je svakim čast. Pitanje koje zanima mnoge, na što ćete potrošiti svoj milijun i koji su vam dalji planovi? Ne znam na što ću potrošiti milijun, zato što iako znači, svi natjecatelji koji idu na kviz se nadaju nekakvom dobitku ili što većem dobitku, opet nikad niste svjesni koliko vi možete osvojiti, niti razmišljate o tome. Znam na što neću potrošiti milijun, znači na nekakvo kockanje, pijančanje, vančanje itd. Na što će zapravo novac otići, ne znam. Najbolje, kaže narod, ne držati sva jaja u istoj košari. Znači, na nekoliko strana to možda razdijeliti, kao što sam cijelo vrijeme ponavljao, moram nekako pomoći roditeljima i sestri, ne mogu naprijed pomoći za što, ali treba i njima malo pripomoći. Jer nije sreća zadržati novac ili bilo kakvu sreću za sebe, najveća sreća je kad se ta nekakva lijepa djela, lijepa stvari, kada se podijelo i sa drugim. I za kraj, koji je glavni grad Južnoafričke republike? Glavni grad Južnoafričke republike biće Pretorija. Točno, odgovor, čestitamo. Hvala. Djelatnik gimnazije, kolega Mlinarić, koji je postigao taj zapaženi uspjeh, osvojivši milijun natjecajući u tom kvizu. Posebno smo ponosni, ja kao ravnatelj. Činjenica da je on djelatnik 4 srednje škole. Prvi radni dan kako je prošao taj kviz,
bio je kod nas i onda sva medijska pozornost je usmjerena prema njemu, a usput i prema našoj školi. Mlinarić je u zbornici relativno samozatajan, do sada bar bio, sa učenicima odnos vrlo korektan, zahtjevan i relativno strog profesor, što je vidljivo i iz ocjena. A napominjem da on predaje njima latinski jezik, a to je njima novi jezik u prvoj i drugoj godini gimnazijskog programa.